Predizborni skup u Ilovači sinoć je upriličio Savez za bolju budućnost Goražde. Prisutnim mještanima, simpatizerima i članovima Saveza predstavljeni su kandidat za načelnika te lista za vijeće općine Goražde, kao i plan i program rada ove političke opcije. Predizborni skup u Ilovači Saveza za bolju budućnost otvorio je predsjednik kantonalnog odbora Meho Mašala, koji je naglasio da 17 godina nije malo vremena i da se ne može reći da se ništa nije uradilo. Međutim, činjenica je da je moglo puno više i bolje, naglasio je predsjednik Mašala, te kazao da Savez za bolju budućnost ima ljude koji neće samo davati obećanja, već će kroz konkretne projekte i rad na terenu donijeti bolje svim građanima Goraždanske općine. Nakon predstavljanja kandidata sa liste za vijeće općine Goražde, nosilac Sanel Mušović u svom obraćanju prisutnim osvrnuo se na dosadašnji rad načelnika. U tom kontekstu Mušović je kazao da je Muhamed Ramović čovjek koji istinski živi i dijeli sve nedaće sa svojim sugrađanima. Svakodnevno pokušavaju u namjeri da ga javno diskriminiraju i kažu da ne zna raditi svoj posao, ali to nije tačno. Konkretan primjer jeste izgradnja parka kojeg su Turci pored Goražda poklonili i Hadžićima, gdje je zvanično i otvoren, a u našem gradu zbog opstrukcija koje se prave prvenstveno načelniku, projekat još uvijek nije završen, kazao je Mušović, te naglasio da oni koji to rade gledaju samo svoj lični i politički interes. Šefik Bukalo, kandidat sa liste, pozvao je mještane Ilovače da svoj glas daju Savezu i podrže kandidata Ramovića, koji je kroz svoj dugogodišnji angažman na različitim funkcijama i dužnostima pokazao da zna raditi i može povesti lokalnu zajednicu ka boljem sutra. Prisutnim se potom obratio i kandidat Saveza za načelnika općine Goražde Muhamed Ramović, koji je u svom obraćanju istakao da u ovoj izbornoj kampanji politički protivnici nemaju ništa konkretno da iznesu, već mu samo spočitavaju stvari u kojima je bio uspješan. Pomenuo je škole, benzinsku pumpu Šehin, koju je, kako kaže, spasio financijskog bankrota i sada na kraju obustavljaju realizaciju projekta koji treba da krasi Goražde. Kada je riječ o uređenju putnih komunikacija, do sada je to bila obaveza kantona, tako da se nije moglo učiniti mnogo. Sada je to u nadležnosti općine i obzirom da će 2013. godine IFAD na području Goražda uložiti preko 3 miliona konvertibilnih maraka, obećavam da će se prvenstveno riješiti uređenje i asfaltiranje putnih komunikacija Osanica Orahovice i Mravinjac Berić, rekao je Ramović. U pregovorima smo sa turskim firmama da se na ovim područjima otvore i nova radna mjesta za mlade. Uspjećemo obezbijediti bolju i sretniju budućnost ukoliko vi date povjerenje ne samo meni, već i listi Saveza za vijeće, kazao je Muhamed Ramović.